spavali sve novčanice, distribuirali smo novčanice u predopštenim bankama, koje i sada distribuiraju dalje prema poduzećima i djelomično prema građanima zajedno sa Hrvatskom poštom i FINOM. Taj proces ide dobro, mi smo u ovom trenutku otkovali 400 milijuna kuna kovanica, znači naših hrvatskih euro kovanica sa našim naličjem i predviđamo da ćemo u idućih tjedan dana još 5 milijuna otkovati, što će nas dovesti do toga da ćemo, bez obzira na poteškoće koje su se javljale sa nabavom rondela, zbog problema u opskrbnim lancima, na globalnom tržištu doći do 96,5% praktički predviđenog kovanja novca. Priredili smo 1.200.000 paketića, onih koje možete kupiti za 100 kuna. Od toga je prodano već 682.000. Ostatak će se prodavati idućih dana, 390.000 je još uvijek u bankama. Ko treba, ponavljamo opet, neka se opskrbi tom gotovinom prije 1.1. Za sam vikend, opet ponovit ću ja, dobro imati nešto gotovine u sebe, zato jer preko vikenda će se raditi tranzicija sustava, pa neće raditi neko vrijeme niti kartice, niti će raditi internet bankarstvo, mobilno bankarstvo, tako da je dobro imati nešto gotovine. 2.1. bi već sve trebalo funkcionirati normalno, što je u biti vrlo brza tranzicija. Isto tako ćemo imati i 2700 bankomata koji će od 1.1. davati eure, što je isto tako vrlo brza tranzicija bankomatske mreže na euro, a Hrvatska inače ima vrlo velik broj bankomata po osobi i još će se moći koristiti svi bankomati bez naknade. Znači, stvarno ne bi trebalo biti nikakvih značajnijih problema da se dođe do gotovine. Ono što je bitno, opet, da sami trgovci, poduzetnici se, koji još nisu to napravili, veliki trgovački lanci to završili, ali oni koji se još nisu opskrbili, da se opskrbujući ih par dana sa dovoljno gotovine, da već od 1.1. mogu početi normalno funkcionirati i raditi. U skladište je ono koje smo dogovorili sa Hrvatskom vojskom. One će tamo provesti 3 godine. To je razdoblje u kojem se one mogu mijenjati za euro po fiksnom tečaju, što znači da su implicitno i dalje novac. Nakon tog razdoblja, nakon 3 godine, ćemo prodati kao sirovinu te kovanice. To je dosta vrijedna sirovina, prema tome trebaju čuvati prvo kao novac, a nakon toga prodati kao sirovinu. A što se tiče novčanica, one prolaze svoj normalan put gdje će biti uništavanje, rezanje. To nekad smo palili novčanice, međutim već dugo vremena ne palimo novčanice zbog ekoloških razloga, budući da imaju i zaštite i tako dalje, koje su dosta zagađuju okoliš. To je normalan nekakav proces koji se odvija pomoću naših sortirki koje su uz put i rezač novčanice.